Sajamska manifestacija okupila je 18 izlagača, što je zadovoljavajuće budući da je prva u tom obliku u samostalnoj organizaciji grada. Najviše iz prehrambenog sektora i iz turizma, ali evo nadamo se i potičemo i tradicionalne zanate da se u budućnosti javljaju. Želja je kroz ovaj sajam pokazati naše proizvođače, snažnije pružiti potporu našim obiteljskim gospodarstvima, poljoprivrednim proizvođačima, našim ljudima koji se bave turizmom. Kroz našu turističku zajednicu želimo mapirati Livno da bude jedna doista nezaobilazna destinacija u području turizma. Ovaj sajam najviše služi za nas Livnjake da se međusobno uvežemo. Konkretno, evo, mi smo pronašli domaće proizvode kojima ćemo potpuniti naše smještajne kapacitete za naše buduće goste, tako da evo, naši budući gosti će u našim frižderima pronaći domaći sir, domaći med, domaće likere. Podršku ovakvim manifestacijama redovno pruža i mljekara Livno, koja uz razne vrste sireva za degustaciju izložila i pravu grdosiju od 17 kg. Poseban livanski sir koji pravimo ovako baš za sajmove i za promociju i mislim da je baš užitak ga vidjeti ovako. On kad se napravi negdje oko 22 kg puta 10 litara po 1 kg, znači preko 200 litara mlijeka treba za jedan ovakav sir. Vjerni sudionici ovakvih manifestacija su učenici i nastavnici iz srednje strukovne škole u Livnu. Ove godine smo se predstavili sa konobarima i kuharima. Ovdje imamo elektrotehničare, strojarske tehničare. Poljoprivrednici izložili svoje proizvode koje uzgajaju u plasteniku. I tako da je ovo jedna dobra tradicija svake godine. Pokažemo gradu biti što mi radimo u školi. Uz to što su kušali i kupovali domaće delicije, posjetitelji su poslije degustacije mogli izmjeriti tlak i razinu šećera u krvi, što su im omogućili učenici medicinskog smjera srednje strukovne škole u Livnu.